Hvala Isuse Marija, dragi ljudi, evo nas ponovno zajedno u Oasis in Tempore. Nastavljamo razgovor o sakramentu pomirenja i veličini Božjeg milosrđa. A večeras je moj gost jedan grešnik kojemu se Bog smilovao, a nije Papa Franjo. Čekao sam na ovaj razgovor oko 4 godine po prilici. Uvijek mi je govorio, sačekaj brate da se zaredi. Evo, dragi Don Mate, Ante Antunoviću, dobrodošao. Od srca hvala. Evo, dragi Petre, što si me pozvao u emisiju. Trebalo je čekati 40 godina da se zaredi, ne samo 4 godine. Ali dobro, evo, hvala. Ne bi se usudio sebe usporediti s Papom Franjom, ali zaista u njegovim riječima se možemo manje više svi prepoznati. Da smo grešnici kojima nam se Bog smilovao. I onaj koji kušao Božje milosrđe, ta ga vrlo rado onda i daje drugima. Ja, to je baš tvoj primjer, ali to ćemo malo poslije o tome. Evo, na početku, tvoj put je bio vrlo interesantan. Možeš li malo predstaviti, evo, ljudima kako je to išlo? Ja sam čekao ono, možda više od tebe, kad će se više zarediti? Pa to je jedna duga priča sa različitim žanrovima. Kad bi se snimao film, bilo bi svi žanrova unutra i ne bi previše ulazio u to. Samo ću reći ukratke, evo, da sam s Božjom milošću iz jednog nevjernika polako izrastao u vjerovjesnika. Bilo je tu i dizanja i padanja, ali kroz to je dolazimo do sazrijevanja, svako na neki svoj način. Pa ono što posebno mogu istaknuti jest da su postale 3 možda ključne epizode u mom životu koje su bili jedan skok za ići naprijed. A to je kako mi je dom u kojem sam rastao i odgajan bio okružen sa različitim svjetonazorima. Bilo je tu i nevjernika, i to onih malo žešćih, i agnostika. Bilo je ljudi koji su bili skloni i pravoslavlju, i islamu, naravno i katoličkog svjetonazora koji je dominirao u mom rodnom gradu Makarskoj. Međutim, ja kao mladić sam smatrao bolje se nikome ne zamjeriti, pa onda ne hvatati se nikakvog religijskog koncepta, nego se držati nekog svog uvjerenja da Boga ili ga nema, ako ga ima, onda tko zna tko je on, to je sve skupa nesigurno i tako dalje. Onda sam tonio u to nekakvom vlastnom neznanju. Zašto tonio? Jer čovjek ne može biti, a ne vjerovati. Da, da, da. U onom pravom smislu riječi, jednostavno niti znao odakle je došao, nekamo ide, nešto radi ovdje. A pogotovo je, sad mi je to simpatično, a tad je bilo teško. S jedne strane moje kuće je bila diskoteka i stadion, a s druge strane groblje i bolnica. Onda bi čovjek se postavio pitanje što je život. Ovo s donje ili gornje strane, zavisi s koje se perspektive gleda. Onda kad su moja 2 draga rođaka došla kući, kod mene u posjetu, jedan od njih je počeo polako se više zainteresirati za vjeru, on je iz vjerničke obitelji. Meni je dao do znanja da što ako Bog postoji, ja to zanemarivam i tako dalje, ali s ljubavlju mi je to govorio, svjedočio mi je milosrđe. I sjećam se, kroz grilje sam onako škure gledao prema groblju koje mi je bilo nasuprot moje sobe. I ja sam jednostavno rekao, pa ako ima neba, ja bi u njega. I počeo sam polako se zanimati za te vjerske stvari i dao sam se, o Bogu hvala, nekako na pouku za krštenje. Tada je poznati makarski svećenik Don Mate Stanić, koji je bio jako dobar, ja bih se usudio reći, filozof i teolog u svojim načinima i prenošenja istina vjere. Ja sam shvatio, pa vjera nije odvojena od razumna, i tekako je razumna. I Bogu hvala, dao sam se krstiti. Ali poslije opet su nastala druga pitanja. To je bila prva faza, jer sam upoznao i neke ljude koji su bili protestanti. Pa sam polako šetao i po njihovim zajednicama. Nisam do kraja bio siguran, baš katolička vjera. Ona donosi prava puninu istine, tako je. I htio sam dati nekako priliku i drugima. Dobro, pa potaknut sigurno i tim okruženjem koje si već spomenuo. Tako je. I htio sam da me nosi u životu nepristranost. Ali tu sam se dobro izlupao, izranio iznutra. Bog je bio strpljiv, gledao je to sa strane i vidio sam koliko Bog svoj milosrđen je onaj koji jako poštiva našu slobodnu volju. I pa i sam pakao jedan znak, kako je govorio, ako se ne varam, Sveti Augustin, dokaz koliko nas Bog voli. Da pušta i da zauvijek odemo od njega. Ne dao Bog da se to ikome dogodi od nas, ali evo, mene ta svijest da sam htio dati istini do riječi na kraju bacila prije svega na koljena. Ja sam rekao, istino, a to je Bog, ja ne mogu do tebe, ali molim te, ti ne da ja zastranim do te mjere da na kraju zaglibim tamo gdje zaglibiti ne treba, gdje ti ne želiš. Dođi ti do mene. Tako je, nek tvoja istina pobjedi mene u meni. Jer znaš kako sam sklon lutanju i koliko sam znatiželjan po naravi. I evo, Bogu hvala, nakon tolikih razgovora, iščitavanja knjiga, tu sam nisam samo zadržan na protestantizmu, nego i Kurana i ostale literature koje ne bi sad nabrajao, ipak mi je Bog dao do znanja i racionalno i negdje iznutra i nadahnućima kroz molitvu da je zaista njegova obitelj izvorna katolička crkva.
Dakle, razlog zbog čega sam postao katolik nije eto to što nisam imao pametnijega posla, pa onda sam odlučio otići u katoličku crkvu, nego to je prije svega dar milosti, ali i uzdar istinoljubivosti. I poslije toga je bila ta treća faza, vidio sam da me Bog pozvao na život. Ali obratno govoreći, koji je moj životni poziv? Da. Trebalo je sad prepoznati. Tako je. Naravno, htio sam kao i manje više svaki normalan muškarac osnovati svoju obitelj. I nisam baš bio zaljubljive naravi, ali kad bi se zaljubio, bio bi kona drogiran. Tako da evo, kaže Bog na poslovicu. Bog te priprema za svoju ljubav. Upravo tako, Petre. U srcu gori, u glavi dimi. Tako da, evo, tu je isto bilo lutanja na svoj način. Bio sam čak svojevremeno i ozbiljno razmišljao o braku i imao i konkretne mogućnosti za sklapanje sakramenta ženidbe, ali iznutra sam vidio da bježim od samoga sebe. Jednom jedan poznati naš duhovni pisac i profesor Ivanč rekao da promašiti životni poziv znači izdat vlastite dubine. Kao da si zatajeno najdublje u sebi. Kako si ti to prepoznao? To mi je zanimljivo. Evo, možda je to na neki način i poruka mladima koji se nalaze u sličnoj situaciji. Mm-hmm. Kako prepoznati to da ipak nije to ostvarenje za kojim ti srce teži? Što se tiče otkrivanja životnog poziva, to nije nešto banalno. Upravo zato se zove životni poziv, jedna cjeloživotna odluka. Neko to skuži prije, neko kasnije. Vidi se na mom primjeru. Utješno me kad vidi neke svece koji su se još kasnije odvažili krenuti Božjim putem, ali ja bih se ipak usudio reći da je kod mene situacija dodatno zakomplicirala se zato što sam ja sam sebi zabio neke autogolove, ako mogu tako reći, jer se nisam usudio uskočiti baš svim srcem na Božje naručje, nego u toj mojoj znatiželji ja sam tio koje šta prije probati, biti siguran, nije mi se dalo biti svećenik. Zato što sam smatrao da se neću moći kao muškarac dostatno ostvariti. Međutim, baš se suprotno dogodilo. Nigdje nisam doživio takvu muževnost i očinstvo kao svećenik. E sad, kako se dogodilo otkriće toga poziva? Upravo je vezano za današnju temu koju smo evo Petra i ti ja dogovorili, a to je sakrament pomirenja i Božje milosrđe. Kad jedna mladić ili jedna djevojka u ispovjedi je iskrena i otvara srce, Bog je prije ili kasnije postupno, ako zaista traži iznad svega njegovu volju, uvjeri zašto je Bog poziva, zašto je stvorena. Ali uvijek tako da respektira njegovu ili njezinu slobodnu volju. Kroz neki unutarnji, najdublji mir, kad čovjek nakon dobre ispovjedi se pričesti, zamisli da li je u braku, da li je za svećeništvo, redovništvo ili možda za put Ivana Merca, prožit će neki dublji mir u onom pozivu gdje je Bog zamislio. Osjetit će da je usklađena s voljom Božjom. Jer nas ništa drugo ne ispunjava osim ispunjavanja volje Božje. Nije niti brak, niti celibat. Oni su sredstva, kako je zgodno govorio Blaženi Alojzije Stepinac. Ja vjerujem da je sveti Ivan Pavao II. Držao do tog stava. Moram priznati, ako sam doktorirao na njemu, da nisam našao točan takav citat, ali se može iščitavati njegove literature doći do ovog zaključka koji ću sad reći. Da je brak objektivno dobar. To je neosporno. Da. Celibat je u određenom smislu objektivno bolji. Zašto? Zbog sve srnijeg i sve stranijeg posvećenja Bogu i dušama. Ali subjektivno gledajući, najbolje je što Bog za nekoga želi. Da. Da to nije točno, iako to nekad dođe iz usta nas svećenika, reći da je sve jedno koje životno zvanje izaberemo. Mi se trebamo odazvati na Božji izbor, na Božji poziv. Naravno, Bog nas neće odgurnuti ako i promašimo životni poziv, ali usudio bi se reći da mi sami sebe unesrećujemo ukoliko se Bogu uskraćujemo. Da. Jedna majka Tereza, sveti Ivan Pavao II. Su mogli biti dobri obiteljski ljudi, ali ne bi ostavili trag niti u svojoj duši i u čovječanstvu i u crkvi da su Bogu rekli jedno malo da, a ne veliko kako su kazali. Znači, nije svejedno koji poziv odaberemo, odnosno za koji se poziv odlučimo. A on izabra nas, ne mi njega, kako sam kaže. Tako da je unutarnji mir i vanjski poticaj, koji su konstantni, jedan pokazatelj, tu me Gospodin treba. Aha, to su znakovi prepoznavanja. Vjerujem da je to redoviti put. Postoji izvanredan način kad Bog može kroz nekog svog izabranog proroka nekome do znanja da ga zove na duhovni put, ali uvijek s puno respekta, ljubavi i pažnje prema ljudskoj slobodi. Jer Bog ne provaljuje na vrata, on kuca na našeg srca. Ja mogu samo reći da nema ništa ljepše nego Bogu pripada što više. Evo, to je nešto najljepše i zaista nas jedno ispuniti može ispunjavanje volje Božje. Neko je zgodno rekao niš bolje od Božje volje. I to je zaista tako, ali mi se nekad pogubimo kao paučeni vlastih misli, osjećaja, projekcija i tako dalje. To je bilo i kod mene i evo Bog mi je dao do znanja da zaista svaki korak koji bi napravio u raskoraku s njim da ne bi imao dobre plodove. Da. Sebi drugima mi zagorčio život. Jako mi je žao radi toga. I evo, dođe mi ono da pred svakom osobom koji se na bilo koji način povrijedio, kleknem i zamolim za oproštenje, jer vidim da povrijedim Boga u tuđem srcu.
kao što evo, vjerojatno si neki ljudi bilo svjesno i nesvjesno povrijedili Božju ljubav i mom srcu. Ali uvijek je ono što nas oslobađa to Božje milosrđe koje priuštimo i sebi moleći za oprost, ali i dajemo ga sebi drugima i kad nudimo oprost. Jer mi kad molimo za oproštenje, oslobađamo se svoga zla. A kad praštamo, oslobađamo se navezanosti na tuđe zlo. Da, to je ono što se dogodilo na križu. Smrt smrti. Tako je. Bog je svojom smrću usmrtio smrt. Da. Evo i to onu vječnu. I od tada je ona postala, kako je govorio zgodno Pater Bonaventura, Duda više nije točka nego dvotočka. Da. Dobro, ti si onda u biti završio teologiju i bio vjeroučitelj. Ovako, ja sam prvo studirao Elektrotehnički fakultet i govorio sam bio svojima da ću ja to nastaviti. Ali toliko sam se oduševio za duhovni život da jednostavno elektrotehnika i glazba su se više padali u sjenu. S glazbom sam se počeo baviti nakon amaterski usput po duhovnim obnovama. I kako sam bio u jednom strahu, ako upišem teologiju, ja ću završiti u svećenika. Tad u to vrijeme mi je to bilo nekako predaleko. Još jedini Antunović u cijeloj familiji. Odlučio sam upisati Katehinski institut. I to sam prije svega završio u Zagrebu. Tako da sam postao eto nekakav magistar religiozne pedagogije i katehetike. To mi je bila jedna jako važna stepenica na mom životnom putu. Poznao sam divne ljude, pa i profesore koji su mi bili i svjedoci, a ne samo učitelji. I nakon toga, kako sam imao jedan apetit više, ja sam se odlučio na postdiplomski studij uz osobitu preporuku evo, blagopokojnog Tomislava Ivančića i upisao sam smjer fundamentalna teologija, polako magistrira i na konci doktorirao fundamentalnu teologiju. Kažem u šal da sam običan teologčić, ali nadam se da barem one bitne stvari, evo koliko toliko poznajem, da mogu drugima prenijeti. Jako su mi bili važni ti dokazi za Boga, Krista i crkvu, ako se mogu tako izraziti. I mogu samo ponoviti da zaista razlog zbog čega ljudima nešto objašnjava na području vjere i morala je nije zato što sam katolički svećenik pa im moram tupiti nešto svoje ili crkveno, nego ja jesam postao i ostao katolik, a poslije katolički svećenik jer to je istina. Ukratko, ne govori nekome nešto zato što sam katolik, nego sam postao i ostao katolik, pa je katolički svećenik jer to je istina. Tako da evo, ja sam Bogu zahvalan, to je prije svega plod njegove milosti, a onda kakve takve moje suradnje koja je također njegova milost. Zato kaže Sveti Pavao što imaš da nisi primio. Da. Zato je u centru svih naših govora u crkvi ono što naš voljeni Papa Franjo kaže je Bože imaj milosrđe. I mi ne možemo Bogu drugačije govoriti nego u stilu milosrđa. Da. Bogu biti što vjerniji, a prema bližnjima milosrdniji. Zato sam imao te tri faze u životu da sam se prvo osjećao kao neki izgubljeni sin, pa polako kako sam se vraćao katoličkoj crkvi, odnosno upoznao katoličku vjeru, počeo sam bio onaj koji malo zna i gunđat i pregovarat, a to je onaj mlađi sin, odnosno stariji sin. A onda, osim uloge mlađeg, osim uloge starijeg sina, evo imam milost kuša i ulogu milosrnog oca. Da. I zaista je predivno biti svećenik. Da. I kad se dogodio biti taj klik da si ipak odlučio za poziv? Nije bio klik, bili su tu klikovi. Na koji se ja kažem u šal da sam imao mnogo propuštenih poziva, ali poziva na čekanje. Postoji jedan svećenik u mom životu koji je bio, usudio bi se reći, presudan. Svojim svjedočanstvom i primjerom to je donio se Pradić. Ja često preporučam slušanje njegovih nagovora. On me oduševio za jednu pravu ljubav prema Bogu, koja mi još uvijek manjka i volio bi u njoj rast, ali njegov primjer svećeništva i tolikih drugih koje sam upoznao na životnom putu su mi bili možda najveći poticaj. Tako da sam Bogu zahvalan što mi je stavio njega na životni put, kao i majku Jozefinu Glasnović, ali tolike druge pokrete, neokatekumenski put, karizmatski pokret, zajednicu Mir profesora Ivančića, pokojnog fra Zvijezdana s kojim sam svojevremeno bio surađivao, i tako dalje. Dalo bi se nabrajati do sutra, ne bi volio nikoga namjerno. To su ti propušteni pozivi. Tako je. Osobito mi je značio jer ja sam jedno vrijeme bio na iskustvu kod dragih Franjevaca u Zagrebu. Pomogao mi je bio puno tada fra Zdravko Lazić, fra Ivan Matić i moj odgojitelj dok sam bio u postulaturi kod njih na iskustvu, a to je fra Venancije. Dakle, to su svećenici koji su kroz svoju molitvu rad i pristup meni pokazali što zaista znači biti sretan svećenik, ne zato što nešto imam, nego zato što želim biti s Bogom i s Bogom za duše. Onaj čist motiv me oduševljavao. Ali evo, to je moj ideal koji je hitni, oni su mi nekakav primjer, najveći ideal naš je Krist i njegova majka, zato mi je mladomističko geslo bilo nekako s Josipom, da me on negdje iznutra ili zvana gura, po Mariji za Isusa Krista. On je po Mariji došao k nama i želi da po njoj dođemo i mi k njemu. I onda si došao u splitsku teologiju. Da, evo, to je moja rodna biskupija. Nakon traženja tamo amo, je li kao laik, i je li to za mene ili nije, različitih iskustava, shvatio sam da je najbolje ostvariti svoj svećenički poziv u biskupiji odakle sam rodom. Osim ako Bog nekome dade drugačije poticaje, tu sam nekako pustio korijene, evo, uz povjerenje neizmjeno pastira nadbiskupa Marina Barišića, poslije nadbiskupa Dragog Dražena Kutleše, evo zaređen sam
nema niti godinu dana za svećenika, tako da sam uvijek mladomisnik, makar nisam toliko mlad. Jer, pa eto, Bog je strpljiv i pozivam da ja budem strpljiv sa dušama koje dolaze tražiti pomoć u sakramentu pomirenja. I evo, nekako kroz ovo vrijeme tvojeg svećeništva sada, barem ja tako čujem od ljudi, da si se isprofilira kao ispovjednik. I sad, evo, dok se sad ti priča, svi svećenici koji su bili na tvom putu i pomogli ti da te pozive prepoznaš, meni pada na pamet opet povratak na početak u Makarsku, u Vepric. Don Alojzije Bavčević. Ima i tekako. Dakle, sjećam se, to je bila ta godina u kojoj sam imao jako ozbiljnu kušnju i krizu, i vjere, i poziva, razmišljanja pouci potegni. I tad sam ga pitao Don Alojzije mogu nekako pomoći u Vepricu i on mi je dao da kosim travu. I dok sam kosio travu, bio sam u blizini Blažene Djevice Marije, a bit u njezinoj blizini, tamo u svetištu, nije bez dobrih posljedica. Dobio sam izgorenu kožu tada, ali međutim iznutra u mojoj duši se događalo prosvjetljenje, svijest di me Bog treba, makar se nije to događalo poslije preko noći. Trebalo je vremena. I postoji još jedan svećenik u Makarsku uz našeg dragog Don Pavu koji je bio župnik i ostale kapelana, a to je Domislav Šaškor, koji mi je među prvim svećenicima možda u Makarskoj dao baš do znanja da on vjeruje da me Gospodin zove baš u moju rodnu Splitsko-Makarsku nadbiskupiju. Bio je tu i Don Ante Žderić koji je davno prije to spominjao, tako tih svećenika koji su mi znali baciti tako bubicu u glavu, što se kaže. Ali Domislav je to jedan put baš iznenada rekao, a da me nije poznavao i mene je to začudilo. Tako da je Bog pokazivao te znakove gdje me treba. Alojzije je zaista poseban primjer svećenika koji ljude u tako, evo i starijim godinama, zdušno prima na životne ispovjedi. Neki od svećenika će reći pa svaka ispovjed je životna. Točno, međutim tu se misli na cjeloživotnu ispovjed i ne treba to banalizirati. Mnogi sveci, poput, uzet ćemo velikog svetog Ignacija Lojolskog, su započeli svoj pravi, dublji životni odnos s Bogom nakon temeljite životne ispovjedi. Toliki duhovni pisci i sveci su preporučivali to osobama kojima je to potrebno. Dvije su krajnosti, laksnost ili skrupuloznost. Zašto je dobra ta životna ispovijed? To je jedan novi zalet za Gospodina. To se obično preporuča prije nekih važnih životnih odluka, nakon obraćanja, a osobito nakon uvida da su mi možda ispovjedi bile površne. Usudio bi se reći nevaljane ili svetogarne. Koliki su sveci poput svetog Alfonsa Ligurija, svetog Ivana Doboska, svete Terezije govorili da nažalost toliki propadaju zbog manjkave ispovjedi. Ja prvi kad sam to pročitao i ta mistična viđenja ljudi koji su bili znanstvenici, nisu bili neki puki zanesenjaci. Onda sam shvatio, pa ja se neću igrati sa svojim spasenjem. Napravio sam dobru temeljitu životnu ispovijed. Izrekao sam lipo grijehe kako, koliko puta, ako su bili neki teži. I onda nakon toga odlučno se toga odreći. I onda nakon toga često se ispovijedati. Kao što je Sveti Padre Pio, ispričavam se što te Petre prekinam, savjetovao i tjednu ispovijed. I onda sam rekao, pa zašto ne? I onda sam se krenio često ispovijedati. Pa ovo me zanima, dakle, to sam htio pitati. Kad smo već kod životne ispovijedi. Dakle, možda ljudi bi željeli, ali ne znam kako se pripremiti. Ja ne znam, znam da Don Alojzije u Vepricu ima posebnu pripremu za one koji žele životnu ispovijed. Evo, ne znam, što ti preporučuješ, koje je tvoje iskustvo, evo, obavljaš li ti životne ispovijede? Kad ljudi zatraže, da. Nekima sam čak znao i savjetovat kod koga oni go žele. Što se tiče našega Don Alojzija, on je zaista iskusan svećenik i često mu ljudi dolaze na životni ispovijed ne bez razloga. Jer, kaže ona poslovica, oko dobrog konja se dimi. Tako da njega ljudi s razlogom traže, on je dosta temeljit i to je dobro. Ja ljudima savjetujem da odu kod nekog svećenika prije svega kod kojeg se mogu lako otvoriti, ali da mu se ne jave. Ako želi napraviti životnu ispovijed, makar ima duša koji su možda u takvoj situaciji dođu ti i htjeli bi se koliko toliko temeljito ispovjediti i može ih koštati odgađanje. Pa je dobro da svećenik ima strpljenja sa takvim dušama, da im dopusti da se otvore i da im možda čak pomogne. Najredovitiji je put očitovanje naše ljubavi ili ne ljubavi prema Bogu i bližnjemu kroz 10 Božjih zapovjedi. Prve tri reguliraju naš odnos prema Bogu, a ostalih 7 naš odnos prema stvorenjima, osobito prema bližnjima i nama samima. I kad čovjek se tako postavi, onda taj ispovjed ne mora biti ne znam kako duga. Važno je da bude, kako je govorio sveti Jose Maria Escriva, krotka, kratka, kompletna. Kratko, konkretno i kompletno. Evo, i krotko. Ono što je važno za nas ispovjednike, što Papa Franjo stalno naglašava, čim osoba ima iskreno kajanje. Ne želi ništa
namjerno zatajiti i želi se vratiti Bogu, nema razloga da svećenik uskraćiva oproštenje, osim ako je osoba naravno u stanju gdje samo sebe svezala za grijeh pa ne želi izaći iz njega. Ja kažem tako vjernicima nekad u sakramentu pomirenja, to je kao da vas neko želi osloboditi od krletke kao ptica, vi ne želite izaći. Znači, zato svećenik ti biti u krletci. Da, zato svećenik ne može dati tad odrješenje, zato što mu osoba koja je penitent u biti ne da, jer ti se ne želiš odriješiti od grijeha. Kako rekoh, dragovoljci u raju i u paklu, jel Bog te stvorio bez tebe, ali te bez tebe neće spasiti. Jako mudro i poticajno, ali upozoravajuće sveti Augustin. Za životnu ispovijed ima jedan dobar jako ispit savjesti, a nije jedinih, ima ih više. Na YouTube kanalu napiše se sveta ispovijed, mislim da je kanal Super Marko. To smo mi stavili dok sam ja onako pomagao kao laik bio u Zadarskoj nadbiskupiji, gdje sam također mozgao jesam li za svećenika ili nisam. I ono što je u toj situaciji važno jest da se ljudi ne zadržavaju tek na tome da ja nabrojim grijehe, makar je to važno, jer je nauk crkve, to piše i u zakoniku kanonskog prava i u obredniku, i to je praksa crkve. Nešto što Ivan Pavao II. Uvijek naglašavao kad je govorio o sakramentu pomirenja na tu temu, da se crkva ne odriče te svijesti da je vjernik dužan, ako ima naravno upotrebu razuma, a drugo je za neke osobe koje su s poteškoćama u razvoju, njima treba na drugačiji način prići, koliko je dano, toliko je zadano, da trebamo grijehe iskreno izreći i odlučno ih se odreći. Kako sam se griješio i koliko puta? Skrivat od svećenika ili u ispovjedi općenito svoje grijehe kao da tešku ranu skrivam od liječnika. Ona mi se inficira, zagorči mi život. Ako bi ja, na primjer, išao na ispovjed i sve rekao, a neki grijeh namjerno zataju, cijela ispovjed mi ne valja. Da. To je kao da sklapa neko vjenčanje, namjernu ozbiljnu stvar taju u trenutku sakramenta braka. Ne valja ni taj brak. Ne. Tako je, nije sklopljen. Zato nas Bog poziva da taj sakrament koji on skupo platio svojom ljubavlju, žrtvom i milosrđe na križu, da ja doživim radosno, ali i ozbiljno. I svećenik, ali i penitent. Ja imam dojam nekad da naši ljudi su dobronamjerni, ali su neupućeni. Misli su da je dovoljno nešto onako reći okvirno i tako dalje. Ispovijed treba biti zaista, ponovit ću, konkretna, krotka, kompletna i što je moguće kratka. Da, to je ono, obično ljudi znaju doći na ispovijed i nabrajati što nisam. Da. Nisam to, nisam ubio, nisam ukrao, nisam nikoga prevario i tako dalje. Ja sam se pitao zbog čega se to događa. Mi smo ljudi krhki, slabi smo. To od mali nogu se događa. A nisam ja kriva i seka. Učiteljica za kasnije me trauma, zato sam kasno odošao u školu i tako dalje. Dakle, to se usvoji kao neki obrazac ponašanja. Točno, Petre, tako. U nama postoji taj egoizam, moj obrabeni mehanizam. Teško se vidimo kao grešnici. Međutim, upravo ta riječ pape Franje može biti jako oslobađajuća za nas. Da smo mi u biti ljubljeni grešnici. Da sam ja bijedan, a zamilovan. I da me Bog ne voli zato što sam ja dobar i to sam zaslužio. Jer je on dobar i mi on to zaslužio. Kako je zgodno veliki propovjednik Cantalamessa rekao, Bog nam je milost i milosrđe odlučio darovati. Neiscrpno. Krist je tu milost i milosrđe zaslužio. Duh Sveti je donosi, a Marija Majka tako zdušno dijeli. Na nama je da to primimo. A ja primim kad sam raskajan i ponizan. Neka se pravim dobar. Kažem ljudima nekad na ispovjedi se treba predstaviti pod navodnike u što gorem svjetlu, a ne u što boljem. Bolje da me Bog opravda nego da sebe pravda. Da, da, da. Ako ja sebe pravdam, Bog poštiva slobodnu volju. Tako da ja kažem, Gospode, ja sam gori nego što mislim, ali me ti voliš više nego što mislim. Zato je jako spasonosno za nas redovito i uvijek na novo moliti Boga i bližnje za oprost i od srca praštati. Zato na ispovjedi je dobro da se čovjek malo zamisli kad ide duše, sveti oprost svijetli me. Ako osoba ima potrebu, može naći neki dobar ispit savjest, obično je, kako rekao, to sa 10 Božjih zapovjedi i vidi gdje je skliznula s puta. Ako je bila teža stvar po sredi, treba zaista reći ne više puta ni mnogo, nego nastoje reći okvirno broj, pa makar to bilo i tisuće ili milijone. Jel? A s druge strane, pitat se jesam li ja u srcu ne samo odlučio osjeći travu, nego iščupati s korijena. Evo. Pitat se zašto u to padam, zašto tražim sreću u smeću, a ne u Bogu najveću. Da, da. A tu je možda sad konačno da čovjek shvati da je Bog milosrdan. Te da ključ. Je Bog ljubav. Mm. E sad, kako shvatiti nekome tko je ima oca alkoholičara, pa ga je tuka, pa je tuka majku, pa ih je napustio. I sad kroz tu sliku zemaljskog oca on zamišlja i oca nebeskog. Kako sada, recimo, evo, ljudima baš posvjedočiti tu ljubav neizmjernu Bogu, Božju koji nas onako čeka raširenih ruku kao onog rasipnog sina? U tvom pitanju je već prisutan odgovor. Evo, ja mislim da nove navike istiskuju stare, nova iskustva istiskuju stara iskustva. Čovjeku prije svega kad mi navještamo neke istine vjere, ne treba ih umanjivati,
ključno je što treba navijestiti njegovu voljenost. Beskrajnu, bezuvjetnu voljenost od Boga. Mi ne smijemo, pa i čak imamo dobro iskustvo zemaljskog oca, gleda kroz zemaljsko očinstvo nebeskog oca. Radi obratno. Kao što ja kad čujem neku pjesmu od nekog izvođača koji je vrhunski, uzimo sad pokojnog Olivera Dragojevića. I neko ko nije baš neki pjevač, pjeva njegovu pjesmu. Ja zbog te njegove loše izvedbe mogu pomisliti da je pjesma loša, a interpretacija je loša. Međutim, kad čovjeka vratimo na original, odjedan put se može oduševiti za pjesmu. Dat mu do znanja, kao što ne mogu zbog loših liječnika, vjerojatno ima takvih, zamrziti bolnicu, tako ne mogu zbog lošeg očinskog iskustva reći ne postoje dobri očevi na zemlji, a kamoli onaj od kojeg izlazi svako očinstvo, nego je tvoj tata zakazao. Tvoj tata je prije svega dijete Božje koje je ranjeno. Zašto te ranio? Možda je sam ranjen. Da. Meni osobno puno to pomaže. Zašto sam neke ljude ranio? Zašto su neki drugi ljudi mene ranili? Pa ranjen čovjek ranjava. I zato jedini pravi odgovor na ta negativna iskustva, pozitivno iskustvo. Da mi kao svećenici pokažemo tu dobrohotnu očinsku crtu koja neće biti nekakav sentimentalizam, ali neće biti neka rigidnost. Kaže zgodno i Papa Franjo, Ivan Pavlo II, Benedikt XVI, da oni ispovjednici koji su i laksni i rigidni, da im drugi ne služe dušama. Nego istina iskazuje milosrđe, ali milosrđe ukazuje na istinu. I kao on doživi tato, da je on dijete Božije, da mu je brat u Kristu koji je zastranio, da je običan čovjek, da je sam ranjen, ranjava druge, probudi mu se sućut prema tati. I onda traži ne lažni, nego istinski nadomjestak, a to je nebeski otac. Jer ništa ne može nadomjestiti Boga, ali Bog može nadomjestiti sve. I ako mi je na početku teško pojmiti ime oca, meni na početku otkrivanje Boga nije bilo kroz očinstvo, nego baš i riječima Bog. Moje savršenstvo, moja istina, moja ljubav, moj smisao, moja sreća. Rekao bi Sveti Franjo Asiški kad je pisao bratu Leonu ono pismo utjehe, ti si moja slast, ti si moja utjeha, ti si moj mir, ti si moja vedrina, ti si moje svjetlo, snaga. To su sve epiteti koji pripadaju Boga. Meni dođe nekad malo loše kad mi kažu neki ljudi to ti je ka Bog ili to ti je nešto što ja obožavam. Nije to dobro za vjernika pridavati nekom stvorenju. To je pomalo i grešno, zabludjelo. Boga se obožava. Njemu pripada totalno moje srce. On je moj u apsolutnom smislu riječi tvorac i otac i učitelj i vođa. Ostali participiraju na tim ulogama na nesavršen način. Da, da, jasno. Evo nekako pričamo o očevu milosrđu i tu je pred nama i nedjelja Božjeg milosrđa. Ne možemo se ne sjetiti Ivana Pavla II. Koji je evo, to nekako prepozna Faustinu Kovalsku i promovira Božje milosrđe i tu očinsku ljubav čitavome svijetu i Bogu hvala na tome i na krunici milosrđa Božjega. A ti si doktorira na Ivanu Pavlu II. Pa možeš li nešto tu reći o baš to milosrđu koje nam preko Faustine gospodin daje. O tome bi se zaista znalo priča do nedelje Božje milosrđe. Ali evo, pokušat ćemo izvući neke bitne stvari koje mi sada dolaze na pamet. Kažu za Ivana Pavla II. Da je za sebe ostavio oko 70.000 stranica. I u svakoj, malo ću potrijeviti možda neprimjeren izraz, vrišti Božje milosrđe koji vapi da mu se ljudi vrate. Kao da kleči pred našim srcem da mu otvorimo. Jer je nenametljivo, a tako učinkovito. On je držao da jedina nada koja može prebrasti ovo čovječanstvo je Božje milosrđe. Jedno su ga prilikom pitali Sveti Oče, koja je najgora stvar danas u svijetu? Pa su očekivali možda neki odgovor koji će onako naginja prema političkim neredima u svijetu, a on je ozbiljno rekao grijeh. Rekoh malo prije, samo na drugčiji način, milosrđe nije nešto jeftino. Skupo ga je Bog platio i toga Ivan Pavao II. Bio jako svjestan. Izgubio je sam svoju sestru prije nego što se rodila, mama ju izgubila. Pa onda je mama umrla njegova, pa brat, pa poslije otac. On je mogao pasti u očaj, ali nije pao i Božji naručaj. Kuša je kroz sve te mukotrpnosti i ratnog stanja oko sebe Božje milosrđe koje je strpljivo s ljudskim rodom. I koje zove čak kroz te kušnje muke da mu se ljudi što prije vrate. Da shvatimo da smo ovdje samo privremeno. A mi tako lako zaboravimo da ovdje tek privremeno boravimo. I da smrt nije kraj, nego skok u zagrljaj Boži. I da bi ja došao u taj zagrljaj, trebam dopustiti da me milosrđe Boži zagrli već sada. On je to već kušao kao mladić, kroz čestu ispovijed. Imao iskustvo dobrih ispovjednika. Sam se kroz to polako odlučio postati svećenik, iščitavajući one knjižice poznatih duhovnika poput Ivana od Križa, velike naučiteljice crkve Terezije Avilske, osobito svetog Ljudevita Agnjona Montfortskog, koji je vidio da je majka milosrđa njegova majka. Kako mu je otac rekao, kao mu je mama umrla, sin, oca će ti ona biti majka. On je to zaista uzeo k srcu.
ali to je posao za sve nas. Da. Evo ti majke, jel, da uzmemo zaista k srcu. I tad kuša da pred križem kapa krv Boga koji je umro zato što je milosrdan prema meni. A svaku pojedinca ljubi kao da mu je jedinac. I on kao mladić, kad je kušao to beskrajno Božje milosrđe, u njemu se javila takva želja da to milosrđe upozna čitav svijet. I interesantno, kad je radio u kamenolomu, često je odlazio na grob, tada već pokojne, svete Faustine Kovalske, kao umrla na glasu svetosti, kao promicateljica Božjega milosrđa. Tad nije bila niti službenica Božja, niti je bila svetica Velika katoličke crkve. Duh Sveti ga je vodio. Iznutra vodio. Na tom istom mjestu danas je sagrađeno njegovo svetište. U blizini svetište Božjega milosrđa. Oboje su veliki sveci Božjega milosrđa. I tu se vidi kako oni sami koji su plodovi Božje milosti i milosrđa su bili najveći svjedoci i svjetionici tog najvažnijeg Božjeg svojstva. Istine, ljubavi, milosrđa Božjega. Tako da Ivan Pavao II, mi bi rekli, onako ljudski imao razloge da bude i ogorčen i da bude ljut i zbog ratnog stanja i nevolja u svijetu i da posumnja u Božje očinstvo. Ako čovjek površno gleda, on je gledao jako duboko. Ako Bog nije poštedio svoga sina, kako nam neće svime sve ostalo dati? Samo što nas Bog nije došao u slobodi od križa, nego po križu. Kažu da je zgodno rekao Johann Sebastian Bach, kad su ga pitali, jer imao strašne patnje u životu, kako ti možeš unatoč svemu tome i dalje imati povjerenja u Boga? Kaže, patnje u mome životu su kao povisilice u glazbi. Aha. I to se vidi u životu Ivana Pavla II. Njemu je svaka patnja, kad je prihvatio iz Božje ruke, bila kao odskočna daska da se još više se suobliči s Kristom. Zato je rekao, kad su ga pitali, kao papu milosrđa, pa pusti odgovornost Svete Stolice nekom drugom, preteško ti je, bolestan si, tolike operacije, njegova nemoć. Ja vjerujem da se mnogi gledatelji i slušatelji sjećaju da, kako su bili scena, izgledali ti njegovi danji, zadnje ne samo dane, nego i godine, kako mu je bilo teško. A on je rekao, ni moj spasitelj se nije digao sa križa. On je bio svjestan da je misija svakog kršćana ne manje trpjeti, nego umjeti trpjeti s Kristom. Naravno, za zdravlje dobro moliti, i to je plod Božje milosti, ali ne Bogu dirigirati. Da. Nego pusti da se Bog proslavi u našem životu i kroz ugodnosti i neugodnosti života. Je li možda pitanje prepoznavanja, sad kad spominjaš Ivana Pavla II, nekako mi pada na pamet to nošenje križa. Mi smo svi gledali kako on umire. Mm-hmm. I to je stvarno bilo, evo, dirljivo gledati jednog papu, jednog starca koji se ne boji stati pred kamere i da mu slina curi, da mu brišu i ono, doslovno pokazati što znači biti na križu danas. Kako prepoznati svoj križ, a ne onaj koji ti tovare drugi pa i ti sam sebi? To je pitanje kratko, ali odgovor je bio predug. I mislim da život nije matematika, pa se ne može dati matematički odgovor. Kažu da je Sveti Franjo rekao: Gospodine, daj da prepozna ono što dolazi od tebe i da to prihvatim, a ono što nije, da se od toga distanciram. Ja ga parafraziram. Njemu pripisuju ili Franji Saleškom, ali nebitno je, ta je izreka zaista na mjestu. Bože, daj mi milost da se maknem od nečega što nije od tebe, da prionem uz ono što je tvoje i milost na koncu da razlikujem to dvoje. Izvan volje Božije križevi se množe. Dakle, nije znak kako nam je teško da to nužno nije od Boga, ali da je. Dakle, evo gospodine, ja sam spreman prihvatiti to iz svoje ruke. Bog sigurno nije naprijed htio da neki čovjek pijan ubije neko dijete na ulici. Ali je bilo Božje dopuštenje. Neko umre od godina, neko od raka, neko od metka, neko od auta itd. Božja volja sigurno da ja znam oprostiti, da budem svjestan da Bog mi je dao život i napisao rok trajanja 105 godina. Možemo uzeti sa 5 mjeseci, sa 5 godina, sa 50. I što kaže Terezija Avilska, kad je bila na nekom pogrebu, ako se dobro sjećam, sa sestrama, umrla je neka časna i će srednjih godina, nisu očekivali. E. Njima je bilo teško, one su plakale. A njima kaže, sestre, pa što toliko kukate? I vi ćete uskoro. Dakle, dala je do znanja da je ovdje život ljudski kao na bauštelu. I da gore nas čeka odgovor na sve naše vapaje, molitve i muke. I ne treba očekivati da ćemo od zemaljštine napraviti raj. Mi imamo nostalgiju za raj. I to je dobro. Samo što kaže Sveti Augustin, nije problem to što ljudi traže sreću i što žele uživati život. Nego problem u tome ne što traže, nego kako traže, gdje traže. Čak je, kažu, na jednom mjestu rekao ili napisao da ljudi koji idu u javnu kuću, ljudi koji idu u crkvu traže istu stvarnost. Ovi traže tobožnje blaženstvo koje ih razara, a ovi traže istinsko blaženstvo koje ih izgrađuje. Jako je važno u našem duhovnom životu razlikovati prividnu sreću od prave sreće. Tako i u milosrđu. Da li je nešto milosrđe ili je milosmrđe? I sad, kad dođe neka osoba koja mi je teška,
ja mogu tu bol od te osobe prikazati tu osobu. Ali mi niko ne brani ako vidi da je mudrije, jer milosrđe ne dokida mudrost, distancirati se možda od nekih stvari. Ponovit ću ono što sam malo prije rekao, za zdravlje, za boljitak, za blagostanje, možemo moliti, ali ne Bogu dirigirati. Kao u Getsemanskom vrtu Isus nam je dao model. Tako je, prava riječ. Model kako u srcu treba izgledati naša molitva. Da zaista iznad svega tražimo kraljevstvo Božje i njegovu svetu volju. Oče, ja bi ova, neka bude volja tvoja. Isus Krist nije bio mazohist. To ne pokazati riječima, oče, ako moguće, nek mi omiđe ova čaša. Ali nije bio ni hedonist. Zato je svaki kršćanin pozvan ne da bude hedonist, ne da bude mazohist, nego da bude kao Krist. Dakle, Gospodine, pomozi mi da u svegu iznad svega tražim očevu volju. Da i nama to bude najvažnija hrana. Kako rekoh malo prije po pitanju poziva, jedno što nas na koncu može ispuniti je ispunjavanje volje Božje. To je volja onoga koji je istina, ljubav, sreća, koji bolji od mene zna šta je bolje za mene. Ja to kažem da nam postoji, to je poznat odgovor, ali jako je dobro se toga sjeti na našu molitvu. Ok, da ću ti to na obično paše. Da. Drugo, nije još vrijeme sina ili čeri. I treće, neću jer ima nešto bolje za tebe. Pa ako je neko i umre mlad, pa Boga samo ispitara ovog vremena sadi u beskrajni vrt vječnosti. Da. To je kao da me neko iz akvarija šalje u more milosrđa. Otiću se ljutiti na to. Da, da. Neko završi ispit prije života, neko kasnije. Važno je samo u kakvom stanju odlazimo odavde. Da. Evo Ivan Pavel II. Toga bi jako svjestan. On je čak rastao u jednom prostoru, u jednom domu, u jednoj sobi koja je gledala na crkvu i to na sunčani sat na kojem piše vrijeme leti, vječnost čeka. On je uvijek živio za nebo i volio da ga drže kao papu milosrđe, papu obitelji. Jer je držao da nas je Bog stvorio da svi jedno uđemo u tu nebesku obitelj za koju smo stvoreni. A most je milosrđe. I zato nam Bog šalje kad god uđe čovječanstvo neke debele krize, te privatne objave, da se osvijestimo zašto je evo, evanđelje darovano svijetu. Osobito svetu Faustinu Kovalsku, veliku i prvu sveticu jubilarne godine, najveću vjerojatno u povijesti crkve promicateljicu svetog Ivana Pavla II. Evo, Božjega milosrđa. Ti si sada na službi na Visokoj, ovdje u Splitu, kao kapelan i kao pomoćnik za studentskog kapelana na kampusu. Pa sigurno ti puno mladih dolazi. Jesu li mladi otvoreni Gospodinu i kako njihova srca još više otvoriti za to milosrđe Božje o kojemu smo pričali? Mladi su jako otvoreni. Ovi što dolaze, oni što nisu, za njih molimo. Ono što će najviše ljude privući Bogu, ako ga ne poznaju, je zaista opet to milosrđe o kojem nikad dosta. I kaže sveta Faustina da je milosrđe Božije otvoreno posebno za one koji su najgrešniji. Kamo sreće da ljudi dožive da ih svećenik nikad i crkva u liku svećenika ne čeka s pendrekom u ispovjedi, nego zaista sa beskrajem milosrđa. I da uvijek nanovo ne samo imamo dužno se obratiti Bogu, nego pravo se obratiti Bogu. Da imam pravo biti bolji i živjeti po Božjoj volji. I da ti mladi kad kušaju nježnost i milosrđe, kako kaže Projek Joli, da je Bog sama nježnost i milosrđe, imaju potrebu se vraćati. Imam lijepa iskustva da neki dolaze često na ispovijed. Usudio bi se reći da neki kod njih se prepoznaje klica poziva. Samo treba biti nježan, ne na silu otvarati svijet, ali mi je jako važno i kad se odluče i za predbračnu čistoću i kad odluče ići preko tjedna na misu. Osobno mogu reći iz svog iskustva, to sam propustio reći, da ono što me posebno približilo Božjem srcu je svakodnevna sveta misa. Imamo toliko ljudi danas koji otkriju da je to najljepši način na koji mogu Bogu reći hvala i oprosti i pomozi. Hop, hvala, oprosti i pomozi. Jel? To je ta kratica koja nekako treba biti u srcu svake naše molitve. Imamo Bogu zašto reći hvala i oprosti i opraštan i pomozi. Predajem ti se, proslavi se kroz moj život. I kod njih se vidi, ne može se ući u kapelu, u kampusu, kolika je gužva, a također na župi, na Visokoj, to je krcato sve. Ono što je mene oduševilo, evo sa našim dragim kapelanom i povjerenikom za mlade, čim sam ja ovo službeni pomoćnik dan od oca nadbiskupa Dražena Kutleše, tadašnjeg, sada imamo evo privremenog našeg dragog Želimira Puljića, monsignora, i da su brojčano mladi zaokupirali crkvu. Ja kao uđem unutra, meni dođe suza ganuća. Dakle, četvrtkom klanjanje u 9 sati i navečer oko 500 mladih na koljenima. Pred presveti. Ja se pitam da li u Splitu imaju tjedna okupljanja bilo kojih mladih da ih je toliko na jednom mjestu. Svjetovna. Kad se sjetim da je jedan od najbrojnijih susreta u povijesti svijeta
i oko 5000 ljudi u Manili sa mladima, s Ivanom Pavlom II. Sa papom Franjom sam čuo da je bio susret oko 7000 ljudi. Pa bilo je ono, milijone. Milijone, ispričavam se. Dakle, to je takva cifra da se čovjeku zaleti u glavi. I onda ja tog trenutka mogu samo reći Bože hvala ti i oprosti mi kad god sa nekome možda ne bi to volio biti, ali znam koliko sam grešan, ranjen, nesavršen, slab, nekome na spoticaj umjesto na poticaj na putu do Boga. Jer i meni se dogodi trenutak da sam možda treba reagirati zahtjevnije, a neka sam treba biti popusljiviji. Ali kaže Franjo Sariški, ako će jednog dana biti suđen pred Bogom, radije nek me sudi što sam bio preblag nego prestrog. Da. Evo, ali jako je važno povezati tri stvari nama za ispovjednika, ali tako i za mladog i starijeg čovjeka, bilo koji dolazi na sakramentu pomirenja. Ali evo, tvoje Petre pitanje više je bilo vezano za mlade. Evo, moje isto mlad. Milosrđe, mudrost i mir. To su tri stvari koje trebaju zračiti iz ispovjednikova srca. Ja bih volio da sam takav, trudim se. Pretpostavljam da evo Bog po krivim crtama piše ravno pa se sa mnom posluži. Istinoljubivo govoreći, ja nisam očekivao da ću biti dobar ispovjednik. I ne znam da li sam to uopće i danas, ali znam da mnogi ljudi traže ispovjed. Ja sam se iznenadio. Čak mi nekad bude neugodno koliko ih traži. Jer jedva stignem to sve skupa dohvatiti. Ma evo dok sam te ja čeka da dođeš vamo, ajme brate oprosti, trčao sam ispovjedi nekoga. Sigurno i sad poslije imaš ispovjed. Nešto Bog radi kad mu se otvorimo, što mi nismo ni očekivali. Ja sam mislio volit ću raditi u životu nešto poput pučke misije, rad s obiteljima. Na kraju su me stavili sa mlade, s mladima sam dosta bio radio u Zadru, ali nisam očekivao da ovih godina će mi opet dopast rad sa mladima. I radi to zaista s radošću. I dobro surađujemo od Ivan Terze i ja. Uvijek se može bolje, naravno. Ja imam svoju naglu narav, on je svoje naravi i tako dalje. I ono što je lijepo, vidimo da imamo obojica tu jednu, ako smijem tako reći, pastoralnu strast. Stalno je da svi rastemo u ljubavi prema Bogu, jedni prema drugima, unatoč vlastitoj nesavršenosti. Evo, pa nastojimo tu biti jedni drugima i s mladima i mi svećenici međusobno potpora, ne prepreka, ali evo, učimo dok smo živi. Tako da evo, ja mogu jedno potaknuti sve mlade koji osjećaju nekakav strah od sakramenta pomirenja, da čak kažu ovako sami sebi. Pa iako je svećenik nesavršen, meni milosrđe Božje treba. Ja sam sam sebi rekao kad bi išao kod nekog svećenika, pa ako me ukori, zaslužio sam. Evo, ali ono što sigurno mi neće biti uskraćeno ako se iskreno kajem je Božje milosrđe. To je ono što je Papa Franjo govorio u godini milosrđa kad je potica ispovjednike da budu blagi. Pa je li ti žao što ti nije žao? Točno, to je izvrsna stvar. To je on doživio, zaista nije jedini i meni se to događalo. Dakle, dođe penitent i kaže da vam bude iskren, mene taj grijeh i dalje vuče. Ali vidiš čovjeku da mu nije svejedno što to govori. Ja kažem, pa vam bar žao što vam nije žao. Je, i ono suza kane iz oka. To je to. Dakle, Bog kroz tu pukotnu zaista spušta svoju milost. Kad se ljudima nekad i osvijesti, uzet ćemo kratko fenomen požude. Ljudi misle da uživaju u čokoladi, spolnosti, alkoholu, drogi, taštini nekoj u društvu. Kažu znanstvenici nešto što Isus davno na svoj način rekao da tijelo samo po sebi u tom smislu ne vrijedi ništa. S druge strane je dragocjeno jer je hram Duha Svetoga. Ma zašto? Ma svi zemljani užici u tijelu svode se na isklapljujuću kemikaliju u mozgu. Dakle, čovjek uopće ne uživa ni u cigaretama, ako hoćete ni u spolnosti, čokoladi, drogi, nego te stvari bilo dozvoljene, bilo nedozvoljene, isprovociraju ispuštanje neke kemikalije u našem mozgu. To se medicinski riječi koje zovu transmiteri. Dopamin, endorfin, serotonin i tako dalje. To je ona kemikalija koja splasne. A sreća nije stvar hormona i živaca, da, nego duše i srca. Stanja. Tako je. Sam je poznati psihijatar Viktor Frank kao znanstvenik rekao, nije bio katolik. Žena mu je bila katolkinja, ako se dobro sjećam. On je prošao koncentracijani logor. Dakle, to je glas razuma, ne vjere. Da je čovjek najsretniji, najsebedarniji. Da čovjek sebe nalazi kad se nadilazi. Da imam u sebi taj nagon za ugodan i moć. Ali da najvažniji, jedino istinski, usrećujući potpuno, nagon za smislom. Nagon za srećom koja je osoba. Ja kad sam upoznao to, iskusio to, meni je celibat izvor ogromne radosti. Ja se nisam odrekao sreće, nego zbog veće sreće. Nisam se odrekao ljubavi, nego zbog veće ljubavi. Tako da evo, što rekoh malo prije, ponovit ću ovo i sada, nema ništa lipše nego Bogu pripadat sve više. Ali Bog zna da smo krhki, ako neko i posrne, grijeh ostavlja rane, zato je bolje ne griješiti i ponavljati grijeh. Bog oprosti, ali ostaje rana na kojoj se lipi zloduk pa nas manipulira. Bolje ne griješiti, zaista je bolje. Ne kaljat svoj duš i vrijeđat Božje srce i druge, ali ako se dogodi pad, uvijek je rješenje: Gospodine, ne želim odustati od ustajanja. Uvijek na novo za tobom. Znači, ispovjedovnica je kao kupaonica, jel? Tako kako je. Si napisao? Tako je, to sam stavio nedavno kad sam radio mali ispit savjesti. Što je tijelo kupaonica, duši je ispovjedovnica. Evo, Bogu hvala i neka tako bude. Još bi samo na kraju rekao jednu malu misao koja je mene jako dotakla, od jednog meni jako dragog svećenika.
Don Tomislava Kutleše. Mislim da sam to čuo iz njegovih usta kad ima jedno malo svjedočanstvo ispit savjesti. Kako ispoje najljepša mjenjačnica? Mi Bogu glib grijeha, a on nama zlato milosti. Pa ko ne bi? Zato, dragi vjernici, a i nevjernici, dobrodošli. Je. Hvala ti od srca na ovom razgovoru. Možeš li se sad pomoliti za naše gledatelje i dati mladomisnički blagoslov? Vrlo rado. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dobri Bože, ime Tvoje smo započeli u malu emisiju o Tvom velikom milosrđu. Molimo Te da sada izliješ svoj sveti blagoslov na Petra, mene, na ove prostore, na ljude koji su nas slušali, gledali, na one koje nosimo u svojim srcima, na sve ljude, Gospodine, koji ne poznaju Tvoju ljubav. Posvećujemo ih Tvom svevišnjem euharistijskom srcu po prežalosnom i bezgrešnom srcu Marijinu. Hvala Ti što po Tvojim križem zorno nam piše: pitao sam Te, Gospodine, koliko me voliš, a Ti si raširio ruke i umro. Hvala Ti što si nam zapečetirao svoju ljubav, što ne odustaješ od nas, što nam daješ do znanja da Te otac i mati ostavi, ja Te ostavit neću. Hvala Ti što svakom od nas govoriš: ne boj se, dragocijen si mojim očima, vrijedan si, ja Te ljubim, do kraja i bez kraja. Molim Te, Gospodine, da nas sveti Josip, sveta Faustina, sveti Ivan Pavao II, toliki drugi sveci, najveći sretnici, svjedoci Božjega milosrđa, potaknu da sve više otvaramo vrata svoga srca, života i suživota Gospodinu Isusu Kristu, koji je pravi, trajni smisao i sreća, i to sva života vremenitog i vječnog. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Pomoćnom zagovoru svete obitelji cijeloga neba, po polaganju mojim mladomisnički ruku, svakim blagoslovom nebeskim i zemaljskim, neka sve nas oslobodi i štiti, krijepi, oblikuje, vodi putem svetosti i tako istinske sretnosti, milosrđe i blagoslov svemogućeg Boga, Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Živite u miru i budite milosrdni. Bogu hvala. Evo. Dragi ljudi, hvala i vama što ste bili s nama, evo, i u ovoj emisiji Oasis in Tempore. Vjerujem da ste nekako osjetili tu milinu i ljubav Očevog milosrđa. Evo, kroz ovo vrijeme do idućeg susreta za mjesec dana budite ustrajni u milosrđu Očevu koje vas čeka, koje vas ljubi. Pa primite milosrđe i darujte milosrđe. A do tada molimo jedne za druge. Vidimo se.